Najnovije vijesti iz svijeta kriptovaluta otvaramo sa brutalnim podacima koje sam ja prvi put noćas vidio, jednostavno jučer tokom dana, neki su to iskopali i znakovito je, nevjerojatno, kad prođemo to, bacamo se na ostale jako dobre kripto vijesti, ostanite do kraja ovog videa, ovo je treći video danas, prva dva su bila samo za članove, tako da učlanite se, otključajte si cijeli sadržaj na kanalu, a sad se bacamo na brutalni podatak koji sam vidio, nevjerojatno. Ja sam pričao već ovdje na kanalu da je neka moja pretpostavka da, da kupuju sve ovo što se dogodilo cijeli ovaj skok cijena da to kupuju samo veliki investitori, velike kompanije, veliki ulagači da mali čovjek se još nije uključio u ovu priču da mali ulagači nisu počeli jer ih odaju Google statistike jer ih odaju search rezulci, jer, jer, jer ih odaju svi ti podaci koji govore da se niko živ još ne interesira i to znači da smo još uvijek na samim početcima. Pazite sada ovo. 11. 12. prvi mjesec, posljednja tri mjeseca, znači posljednjih 90 dana, svaki tjedan je identičan kada pričamo o ulasku novca na kripto mjenjašnice, znači o ulasku USDT-a, o kupovini USDT-a koji onda dalje se s njim kupuju razno razne kriptovalute. I statistika, čart je identičan sva ova tri mjeseca, a ide ovako. Znači, ponedeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, bam, subota, nedjelja. Ponedeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, bam, subota, nedjelja. Ponedeljak i tako dalje. Cijelo vrijeme, ova tri mjeseca, radne dane u tjednu, ulazi novac, ulazi novac unutra, ova dva dana za vrijeme vikenda novac ne ulazi. Od ponedjeljka do petka, novac ulazi unutra, subota, nedelja novac ne ulazi. Ponedeljak, petak, od ponedjeljka do petka isto i tako posljednja tri mjeseca. Što nam ovo govori? Zašto vikendom ne ulazi? Jeste se shvatili? Pa kompanije ne rade vikendom. Kompanije ne rade vikendom. Rade od ponedeljka do petka, mnoge vikend je slobodan, vikendom se ne radi, i onda sljedeći tjedan opet iz početka. I to je to. To je još jedna potvrda na ono s početka, potvrda na onaj Google rezultate što se pretražuje. E, to je taj znak da jednostavno veliki kupuju vaša susjeda, vaš kolega s posla. Onaj čovjek kojeg srednete na, na stanici od autobusa ili onaj tamo što vam poslužuje kao ti ljudi ne kupuju. Za njih je ovo još uvijek jedna velika prevara i oni još nisu došli u FOMO fazu, oni još nisu došli kad su negdje vidjeli breaking news na nekim vijestima, Bitcoin skače i da onda on kaže idem ja. Tako da, super, idemo dalje. Što sam dalje spremio? Što sam dalje spremio od vijesti, long term holderi, ovo je jako dobar, jako dobar, podatak, znači long term holderi, znači ljudi koji ne tradaju, ljudi ne kupuju, prodaju, longaju, shortaju, koje ništa od toga ne zanima, vjerujem da ste mnogi od vas ovdje na kanalu upravo takav tip ulagača, oni posjeduju ukupno 13 milijuna bitcoina. Idemo dalje, a majneri? Majneri ne prodaju Onaj čart koji pokazuje koliko su majneri prodali više ne ide ovako gore. Znači, majneri ne prodaju, nema, samo majnaju i čuvaju. Idemo dalje. Ovo me je jako interesantno i ovaj dio, ovaj dio želim podijeliti sa vama. Web3, kako nekome objasniti Web3 doslovno, u, u, kako se kaže, u par riječi. Ajmo mi pokazati Web3 ljudima u jednoj slici. Ko je inteligentan će shvatiti. Ovako, Web1 kroz nula, username, password, trebale je pamtiti username, trebalo je pamtiti password pa da bi se vi negdje logirali. Web 2 kroz nula. pojednostavljen sustav, kliknete na svoj Google, kliknete na Facebook, kliknete na Twitter i tamo negdje ste se logirali. Dolazi Web 3 gdje će vam za sve u životu što radite, sve što će biti potrebno u Web3, što god radite, koje god radnje, izvršavate jednostavno samo connect, wallet, i budućnost je došla i vi plovite kroz tu budućnost i to dolazi. Idemo dalje, kad pričamo o toj taj crypto adoption, kad pričamo o tome prošle godine bila velika kriza i bear market još uvijek traje po mnogima bear market, još uvijek nismo ušli u bull bez obzira na ovo sve što se događa. I onda imamo podatak, mjenja, u, u Africi dolje podatak, a, OBX mjenjačnica je imala u jednom takvom okruženju u jednom takvom okruženju 600% rast prošle godine. Znači, bul dolazi. Da će doći za mjesec dana ili za godinu? Mi to ne znamo. Međutim, dolazi i sve ono što imamo sada, ulazak ljudi u kripto sada, investicije sada, sve, sve će se to duplati uskoro i zato ovi podaci iz Afrike meni su jednostavno nevjerojatni. Milijuni ljudi će doći. To je zaključak koji je nepobitan i to je ono u čemu ćete se složiti i vi i ja, Bez obzira ako se ne slažemo u tisuću tema, ovo je tema oko koje ćemo se složiti. Milijuni, milijuni ljudi će ući u kripto i tema oko koje složili se ja ili vi ne, ili ne, nebitno je jer ta, ta tema je već zaključena. Bitcoina može biti samo 21 milijon i znači nema ga dovoljno za svih. Idemo dalje. Jučer su pratili malo transakcije, Alameda Research, poslano im je 13 milijuna dolara uh, sa Bitfinexa, nije moglo proći nezapaženo, a od onoga mog videa kad smo mi pričali o Kotiju, da li se sjećate kad sam ja govorio Cardano plus Djed jednako Koti, da li bi se moglo dogoditi da bude buy the rumor, sell the news, Znači, ljudi koji rade s tom taktikom su tada kupovali i kad je postala vijest kad je lansiran djed, kad su svi očekivali eksploziju, ti ljudi su tada prodavali, uzeli profite i zaustavili rast. Da li se to možda dogodilo? Od toga trenutka jednostavno ko ti je eksplodirao gore čak 91 posto. Da bi 91 posto nije nastavio rast ispuhao se dolje i jednostavno sada je tu gdje je lagano je čak u padu danima što znači da je ovo bilo. Točno to, buy the rumor, kupuj dok su glasine, kupuj dok se nešto najavljuje, kupuj dok mnogi nisu registrirali još o čemu se radi, što bi se moglo dogoditi i kad svi oni svate, kad oni krenu trpati, kad krene Veliki novac unutra e ti tada prodaješ i čekaš novu priliku. Eto, to se dogodilo sa kotijem. Idemo dalje dionice mnogih tehnoloških kompanija su skočile, među njima je i Coinbase. Čini se da je Cathie Wood mudro odigrala, mudro ulagala, i da je bila u pravu kad je donosila te neke procjene, da li će joj se ulaganje u ovu mjenjačnicu isplatiti. E, mi smo pratili ovdje na kanalu, ona je kupovala u prosjeku svaki treći dan. Pazite koji je to Dolar Cost Average, svaki treći dan investicija, vi možda kupujete jednom tjedno, jednom mjesečno, a ona milijone svaki treći dan i sad je profitirala. Idemo dalje, velika stvar za Fantom, sve više projekata se radi, sve više se širi cijela ta priča, cijeli ekosustav. Ja sam prije same eksplozije fantoma u onome videu samo za članove objasnio zašto mislim da bi se to moglo dogoditi, zašto mislim da je idealna stvar koju su napravili da će se odvajati dio od FIA sada i da će taj dio ići za financiranje developera, za financiranje svih onih koji žele raditi velike stvari na fantomu i zašto bi baš ta odluka mogla rezultirati masovnim nastajanjem novih projekata. I točno to se dogodilo Idemo dalje od Švicarske. Što ima u Švicarskoj? By the way, ako još niste, uh, napravite subscribe na ovaj kanal, barem to. Svakodnevno novi, novi videi, novi materijali, nove vijesti, a mi idemo do Lugana. U Luganu, u Švicarskoj, znači, apsolutno svi u gradu primaju Bitcoin i USDT. Cijeli grad plaća u kriptu i čak imaju 10% cashbacka u stable coinu Građani mogu čak plaćati porez u kriptu i preko 200 dućana u Luganu prima kriptovalute kao sredstvo plaćanja. A mi idemo dalje do Dubaja. Chang Peng Zhao, čovjek broj 1 koji stoji za minjačnice Binance je tamo, kaže da je oduševljen sa Dubajem, da je grad totalno friendly i da primjećuje da je svaki dan u Dubaju neka nova kripto konferencija. Idemo dalje. Jack Moller dao je jednu jako dobru izjavu. Odušeljan sam s ovom izjavom. Kaže, Bitcoin će promijeniti svijet zato jer svijet ne može promijeniti Bitcoin. Kako moćna rečenica. A jednu manje moćnu rečenicu rekao je Charlie Munger, inače partner od Warren Bafeta On je opet malo nastrojen prema kriptovalutama, prema Bitcoinu. Po njemu bi to sve trebalo zabraniti i tako dalje. I onda su sa Fox Newsa nazvali uh, Karla, Karl Moon bio je i ovdje na kanalu gost nedavno, ako niste pronađite taj video u onoj rubrici gosti na kanalu. Međutim, sa Fox Newsa su ga nazvali i onda je rekao, za, ova voditeljica ga pita kako komentira izjave uh, jednog od najvećih milijardera na svijetu, investitora, ulagača, prijatelja od Buffetta i tako dalje. I on kaže, ma Charlie je star i dosadan. I to je zaključak svih novih generacija. Ne prema Charlesu, nego prema old school investitorima. To je ono kao kad klinci od 15 godina, djeca od 15-16 godina ne razumiju svoje roditelje i njihov način života. Starci su dosadni jer njima dolazi nešto novo. Nove generacije, znate kako će se oni postavljati. I burza im je dosadna, i zlato im je dosadno, sve im je dosadno, ali Bitcoin, kriptovalute, blockchain, e, to je nešto što im neće biti dosadno. I završena priča.